svojim igrama, nastupima i rezultatima. Toliko puta su nas uveseljavali, razveselili uz male ekrane. Danas uživo ovdje u hramu nogometa na Pecari u Širokom Brijegu. Veliki pljesak, molim vas, još jedan put za Vatrene. Hvala im, hvala izborniku i vršnicu, Hrvatskom Hrvatskom nogometnog savezu na ovom danu i što reći, već poželjeti im puno sreće u petak protiv Škotske koja je još jedna prepreka na putu do Brazila. Hvala im! Brava, Deni! Nažalost, mi na jugu ostali smo uskraćeni za fotku, ali nema veze. Još jedan put pljeskom pozdravimo Vatrene!